Dobar dan, dobrodošli. Počinje dnevnik N1. Drama na granici s Bosnom i Hercegovinom iz smjera grupe migranata na hrvatsku specijalnu policiju pucano iz vatrenog oružja. Nije poznato jesu li prema njima zapucali migranti, krijumčari ili netko treći. Mi primjećujemo nervozu sa BH strane granice u migrantskoj populaciji. Evo što još izdvajamo. Jučer započet štrajk radnika Riječke čistoće nastavljen je i danas, pa se ni noćas ni tijekom dana nije kupilo smeće nigdje, osim ispred dječjih vrtića i bolnica. Radnici traže 30% veće plaće. Grad im nudi 15, ne pristaju. Mi svi ne radimo dva posla da bi preživio. To je katastrofa kako se oni odnose prema nama. Reakcije na propali natječaj. Nitko ne želi biti ravnatelj USKOK-a. Oporba danas viče, to je potpuni poraz pravne države. Hoće li svinjska kuga doista biti čavao u lijes Slavoncima koji žive od uzgoja svinja? Ljeto se kalendarski bliži kraju, no ne i turistička sezona. U Hrvatskoj se trenutno odmere oko 370.000 gostiju. Nakon Istre, najviše se gostiju ovo ljeto odmaralo u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ispitali smo jesu li u Splitu zadovoljni ovom turističkom sezonom. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović komentirao incident na granici s Bosnom i Hercegovinom gdje se iz skupina migranata zapucalo prema pripadnicima hrvatske policije. Prema za sada dostupnim informacijama, nedaleko Slunja nalazili su se pripadnici specijalne policije prema kojima su migranti ili krijumčari koji su ih vodili preko granice i spalili nekoliko hitaca. Zašto je došlo do pucnjave nije još jasno, no prema za sada dostupnim informacijama najvažnije, nitko nije ranjen, niti ozlijeđen. Mi primjećujemo nervozu sa BH strane granice u migrantskoj populaciji. Vi znate da imamo u ovom trenutku već uhićenih više od 875 krijumčara migrantima ove godine u Hrvatskoj. Da li je to možda sukob između migrantske populacije i krijumčara, s obzirom da krijumčari očito ne uspijevaju ostvariti ono za što jesu ili za što su im obećani novci. Tako da mi ćemo sigurno raditi na rasvjetljavanju ovoga. Izvršen je očevid sinoć, međutim nije utvrđeno ništa u smislu da je pronađen neki materijalni trag. Ono što je bitno, to je da je hrvatska policija tamo gdje treba biti i da radi svoj posao kako bi zaštitila granicu, a prije svega sigurnost ljudi u tom području, ali onda i u cjelokupnoj Republici Hrvatskoj. Naša ekipa na terenu, uskoro očekujemo njihovo uključenje i najnovije informacije kako je stanje na granici, u pratnji su policije, pa ih očekujemo svaki trenutak. A jučer započet štrajk radnika Riječke čistoće nastavljen je i danas, pa se ni noćas ni tijekom dana nije kupilo smeće nigdje osim ispred dječjih vrtića i bolnica. Radnici traže 30% veće plaće, grad im nudi 15 već na plaći za rujan i daljnje pregovore za poboljšanje uvjeta, ali to je odbijeno. Tvrde da za njih nema razumijevanja, a da ovako dalje ne mogu raditi. Direktor čistoće poručuje da zna da su plaće male, ali da je to najbolje što mogu ponuditi u ovom trenutku. Smeće danas nije pokupljeno ni pred gradskom upravom, ali ni ostatku grada. Tako će i ostati, poručuju radnici, dok im se ne ispune zahtjevi. Ja imam petero djece. Jednog sam odhranio, dao sam mu zanat. Još četvrlo, moramo još školovati. Poslije nas. Vi ne možete toj djeci priušiti nešto ekstra. Oni nisu ni glavni, ni ženi. Ali vas kao roditelja bole da ne možete
nešto više učiniti. Mi svi ovdje radimo dva posla da bi preživjeli. To je katastrofa kako se oni odnose prema nama. Ovaj radnik prebacuje otpad iz kanti u kamion. Osnovna plaća mu je 590 eura, još 120 može skupiti na dodacima, ali ako primjerice ode na bolovanje, na to ne može računati. I sami su potvrdili i sam ima izjava u novinama, ne znam koji mediji, je sam gradonačelnik rekao da su jako male plaće, da je jako teško živjeti sa takvim plaćama. Alo, da li se možemo dogovoriti onda? Dogovora za sad nema, iako se činilo da je postignut, kaže direktor Čistoće. Predstavnici radnika na sastanku su pristali, ali kad su dogovor prenijeli radnicima, oni su odbili. Ja se slažem da je to malo. Svi bi htjeli više. Ja bi najrađe dao 30%, međutim, ovo su trenutne mogućnosti. I upravo zato predlažemo da trenutno idemo odmah sa plaćom za 9. mjesec, koja će biti isplaćena u 10. mjesecu, 10.10., da ide povećanje od 15% neto. Za radnike 15, za administrativne djelatnike predloženo je 7%. Dok radnici tvrde da uprava na taj način želi unijeti razdor među njih, oni kažu da su se radnici koji rade administrativne poslove s time složili. Situacija je ozbiljna, definitivno je ozbiljna. Međutim, 5 godina nas nisu ozbiljno shvaćali. Dakle, tretirali su nas na jedan vrlo neobičan način, onako kako se danas u Hrvatskoj tretira radnik. Mislim da je vrijeme, ne samo mi, mislim da je vrijeme da svi kažu dosta. Dosta. Dakle, toliko naših kolega i kolegica je otišlo vani. Pa zar svi se trebamo otići vani? Građani podržavaju njihovu borbu. Da, ne žele? Pečki. Bravo. Ako oni gore mogu, zašto i ovi dole ne bi mogli, zlato moje? Ako onaj muazno onoliko, nekome djeca koja rade puno radno vrijeme, zašto ne bi bili dobro plaćeni? Podržavam ih, stvarno ih podržavam i potrebno je da se ta da i oni dobiju novac koji treba. Naravno da je dobar put, pa problem je u gradskoj upravi, ne u radnicima. To je plaće moraju slijediti ovoga inflaciju, jer inače ništa od toga. Štrajk koji su započeli radnici je nelegalan jer nije započet u skladu s procedurama, pa postoje načini kako bi ih uprava mogla vratiti na posao. Da, postoje zakonske mogućnosti, postoji radna obaveza, postoji niz drugih alata koje nadam se da nećemo trebati primijeniti. Dok do dogovora ne dođe, radnici poručuju da neće nastaviti obavljati svoj posao. Na Bokun, N1. Ministar financija Marko Primorac ustvrdio je, predstavljajući saborskim zastupnicima paket poreznih zakonskih izmjena, kako su u njima svi podjednako nezadovoljni, odnosno zadovoljni, što je jako dobar pokazatelj. Idemo do našeg reportera Ilije Radića. Ilija, mnogo je reakcija na poreznu reformu. Da, cijelo vrijeme od kad su prvi nacrti ove, neki je zovu porezna reforma, neki to zovu porezne izmjene, puno reakcija od samog predstavljanja toga bilo. Imamo malih poteškoća što se tehnike tiče, pripisujemo to i gužvi u mrežama, ali i gužvi koja se stvara po gradu Zagrebu. Idemo mi čuti što je rekao ministar Primorac, pa ćemo se vratiti našem Iliji Radiću. Jedni zapravo kažu da se radi o ogromnim promjenama i to će im jako utjecati na prihode, drugi kaže da je ovo pretakanje šupljeg u prazno. Jedni kažu da je osnovni odbitak treba biti veći jer je inflacija velika i doista on nije dugo mijenjan, ali drugi istovremeno kažu da je već sada ovo povećanje preznačajno i da već sada gradovi i općine gube previše novaca zbog toga. Jedni kažu kako bi htjeli veću progresivnost u sustavu, više stopa poreza na dohodak, drugi kažu kako treba uvesti flat tax, jedinstvenu stopu poreza na dohodak. Jedni kažu, čak i iz iste stranke, kako je plaća mala, a onda kažu da je majstor skup. Pa je li plaća mala ili velika? Ima li majstor malu onda ili veliku plaću? Ja sad više ne znam. Nije ni važno. Važno je, ono što je za mene važno, kao predstavnika predlagatelja, da su zapravo mišljenja podijeljena i da su svi podjednako nezadovoljni. A to je onda ili zadovoljni i cilj. Uz ovu autonomiju, da to još jednom pojasnimo, dakle sve što se događa sada sa porezom na dohodak je u
autonomije jedinica lokalne samouprave. Mogu utvrditi veću stopu, manju stopu, mi smo pružili jedan okvir, kao što je to slučaj zapravo i sa svim drugim lokalnim porezima. Dakle, i kod drugih lokalnih poreza postoji okvir, odnosno raspon unutar kojega jedinice lokalne samouprave mogu utvrditi stopu. Ono što je bitno je da je autonomija povećana, bitno je da središnja država nije ništa ispustila iz ruku, da tako kažem, već će i dalje pratiti situaciju i ukoliko utvrdimo da netko utvrđuje stope na gornjoj ili na donjoj granici tog raspona, raspon se taj može širiti, pomjerati. To, tu je središnja država i dalje zadržala i mogućnost utvrđivanja osnovnog osobnog odbitka i samog raspona tih stopa, ali i ostalih elemenata oporezivanja kako bi mogla utjecati na makroekonomske učinke bilo kakvih drugih eventualno poreznih izmjena. Nadamo se da će nam tehnologija ovaj put dozvoliti da uspijemo se javiti kako treba. Čuli smo što kaže ministar Primorac nakon saborske rasprave burne u kojoj su saborski zastupnici na isti način uzvraćali mu burno i konkretno govoreći da je porezna reforma zapravo alat vlade u borbi s gradonačelnicima velikih gradova koji redom većinom nisu HDZ-ovci i da na takav način žele prikazati da vlada nešto daje, a zapravo građanima neće to dati, odnosno da će im to oduzeti gradonačelnici. O samoj poreznoj reformi, ali i o povećanju kamatnih stopa na štednju koju je također najavio ministar Primorac jučer u programu N1 televizije, razgovaram s mojim večerašnjim gostom, ekonomskim analitičarom Mladenom Vedrišem. Gospodine Vedriš, ajmo prvo od ove druge teme. Dakle, kamatne stope na štednju se napokon, tako ću reći, povećavaju. Što to znači konkretno za građane? Dobra vijest. Za onoga, naravno, koji ima devizni depozit, više nema deviznih, sad su svi isti, ali većina je bila prije u devizama, to znači da će manje gubiti. To ne znači da će dobiti, jer ukoliko kamata poraste na 1, 2 ili 3 postotna poena, to je puno bolje nego što je bilo 0,5, 0,2, ali ukoliko usporedimo sa onom službenom inflacijom koja je negdje 7,5, 8%, vidjet ćemo da tu uvijek postoji još jedan raskorak. Ali se vratimo na banke. Banke nakon jednog razdoblja nestvarno niskih kamata počele su ostvarivati dodatne profite po dvije osnove. Jedno što je za vrijeme te teške objektivne situacije bilo, to je povećanje svih vrsta naknada. Pogledajte danas kad pogledate na banku, to vas već nešto košta, bilo kakva transakcija plaća se. Tako da udio naknada, znači potpuno nerizičnih poslova u bankarskom poslovanju je znatno porastao, a sad razlika između kamate koja je bila vrlo niska na depozit, to je otvorilo taj prostor s jedne strane kod građana, a s druge strane višak likvidnosti s kojim nisu znali što će napraviti je završio na računima središnjih banaka. Ja bih rekao da je to jedan sistemski problem ili izazov za Europsku središnju banku, jer se to ne odnosi samo na Hrvatsku. Vidjeli ste da i druge članice eurozone trpe isti problem. Da li je tu porez na ekstra profit rješenje? Da li je to drugačija regulativa rješenje? Da li je to nešto što se u Hrvatskoj radilo povećanje obvezne rezerve koja nije imala takvu kamatu? E, to je poseban problem. Ali da se vrati na prvo za štediše, dobra vijest. Vrlo dobra vijest. Da, točno tako. U biti uzrok ovog povećanja kamatnih stopa je upravo Europska središnja banka koja je u sklopu borbe protiv inflacije počela podizati referentne kamatne stope. Međutim, to se puno brže reflektiralo na kamate, na kredite u Hrvatskoj. Srećom, veliki broj kredita je sa fiksnom kamatnom stopom u Hrvatskoj, ali oni koji nisu su to osjetili puno prije nego što se osjetila povećanje kamata na štednju. Zašto je to tako? Kogod je bio razuman i ko je sklapao kredite negdje nakon ove velike krize koja je bila i sa švicarskim frankom i tako dalje, čak po cijenu možda pola postotnog poena veće kamate, išao je na fiksnu kamatu jer je bila iluzija da će trajati niska kamata vječno. To je kao moja i vaša iluzija da će ljeto ovdje potrajati do veljače. Neće. Potrajat će koliko traje, tako da ciklusi ekonomski diktiraju visinu kamatne stope, ali ja mislim da je većina građana
poučena svim prije, ipak pobjegla od promjenljive kamatne stope, osim tamo gdje je bilo vezano. Dio kredita je bio vezan da na 5, 7 ili koliko godina ima fiksnu kamatnu stopu, a da se onda kamatna stopa otvara, ali mislim za tu vrstu kredita da još to vremensko razdoblje nije prošlo. Je li ovo povećanje kamatnih stopa na štednju uzrok vladinog pritiska na banke, odnosno vladinog zahtjeva prema bankama? Znamo da su predstavnici banaka bili u Banskim dvorima na sastanku s Andrejem Plenkovićem. Pa mislim da je to više dio nekog političkog folklora nego realnosti. Sve naše banke, dominantno banke, imaju većinske vlasnike u Italiji, u Austriji i drugdje, tako da politika tih središnjih njihovih vlasnika određuje i politiku kamatne stope ovdje, a znatno manje razgovori sa nacionalnim vladama ili vlastima u pojedinoj državi. Tako da možemo prije govoriti o nekom zaokretu koji je nastupio od Europske središnje banke, gdje ipak sjede, uvjetno rečeno, ljudi koji odgovaraju direktno ili indirektno svojim vladama u zemljama sa znatno većim ponderom i utjecajem, i da se taj val, nazovimo drugačijeg ponašanja, dijelom prelio i na Hrvatsku. Čuli smo žestoke kritike oporbe na račun poreznih izmjena koje su bile danas u Saboru. Čuli smo i ministra koji kažu da su ovim poreznim izmjenama svi jednako zadovoljni i nezadovoljni i da je to u principu dobra stvar. Slažete li se vi s tim? Pa bojim se da taj čitav paket, evo tu malo sam gledao i prije našeg razgovora tih zakona, sliči na bengalsku vatru. Vi znate što je bengalska vatra, to je veliki plamen, stavite unutra ruku, nećete se opeći. Tako i ovaj ovdje paket zakona svodi se možda na jednu ili dvije točke. Ono što je dobro, da se miče osnovica poreza na dohodak, što je priznanje inflacije. Naši dohoci, ako su rasli nominalno, ne znači da su rasli realno i nema razloga da se dodatno oporezuju. I drugo, naravno, ovo što je izazvalo najviše političke prvenstveno, pa tek onda ekonomske rasprave, je po meni potpuno nepotrebno ukidanje prireza, jer prirez je bio zapravo instrument financijski koji je pokazivao makar mali dio lokalne autonomije koju su imali pojedini gradovi. Upravo to kažu iz vlade, da sad daju još veću autonomiju gradovi. Gledajte, čuvajte se, bojite se Danajaca i kad vam darove nose. Nije bilo potrebno više. Bilo je potpuno dovoljno da grad ima i vrlo transparentno da svojim građanima kaže to je prirez, ovo je državni porez. Prema tome, ovako će se zapravo miješati ta situacija i ovako ispada da ste vi napravili za gradove nešto na njihov račun, a vi ste tu bili dobrotvor. Niste bili dobrotvor jer komunalni život u gradovima košta. Ukoliko grad Zagreb gubi 200 milijuna eura kad se ukida prirez, a sa korekcijom poreza na dohodak dobit će 140 milijuna, onda znači da će za 60 milijuna eura protuvrijednosti ili građani morati dublje zavući ruke u svoje žepove kroz cijenu komunalnih usluga, ili će za 60 milijuna eura imati slabije komunalne usluge. To znači manje odvoza smeća, manje obnove voznog parka, manje obnove pruga tramvajskih, manje brige oko zelenila. Nema tu čuda. Vi znate, čudo je jedino kod onog Buridanovog magarca između dva plasta sijena, ovdje između države i grada, može krepati. Znači, ne možete imati komunalni život u gradovima. Što je grad veći, komunalni život je kompleksniji i više košta. Mora biti bolje organiziran, tako da tu gradovima nije bilo potrebno pomagati. Prirez je bio izraz autonomije, fiskalne decentralizacije, a utapanje u porez na dohodak čitavu priču bespotrebno zamućuje. Sve ovo ostalo, da bi se zvalo porezna reforma, moralo bi imati potpuno druge karakteristike. Pojednostavljenje poreznog sustava, snižavanje poreza, gledanje što rade referentne zemlje da ste konkurentni, a sve to skupa nije bila tema ovog paketa. Gospodine Vedriš, hvala vam lijepa na analizi. Molim. Evo, dakle, čuli smo što ekonomski analitičar Vedriš misli i o kamatnim stopama i o poreznoj reformi, ili nazovimo ih poreznim izmjenama vlade koje su predstavljene danas u Saboru. Hvala ti puno, Ilija, tebi i gostu. Jasno je rekao gospodin Vedriš kako bi on to učinio i što bi trebalo napraviti da bude riječ o reformi. Bio je ovo naš Ilija Radić. Nitko ne želi biti ravnatelj USKOK-a, glavne institucije u Hrvatskoj koja se bori protiv korupcije i organiziranog kriminala. Naime, na raspisani natječaj već je poznato, nitko se nije javio. Bila je to jedna od glavnih tema i danas u Saboru. Poruka oporbe je: ovo je poraz pravne države. Tina Kosor-Giljević.
Radno mjesto ravnatelja USKOK-a nije bilo privlačno ni prošle godine. Na natječaj se tada jedina prijavila Vanja Marušić, a nakon što je otišla u travnju, njezinu poziciju očito ne želi nitko. O propalom natječaju za sada ništa ne govori premijer ni resorni ministar. Pred kamerama tek potpredsjednik vlade koji ne izražava zabrinutost. Suradnja policije USKOK-a, policije državnog i državnog odvjetništva je nešto što se odvija neovisno o tome da li u datom trenutku je izabran šef ove ili one institucije. Dakle, to ne znači da ne surađuju i ne obavljaju svoj posao u skladu sa zakonom. No da je situacija zabrinjavajuća, smatra saborska oporba. Tvrde, kriv je pritisak vladajućih. Ovo je jasna poruka samoga sustava, svih onih dobrih, poštenih, korektnih ljudi koje imamo u sustavu, što misle i kako vide tu veliku neovisnost, depolitiziranost, autonomiju koju voli propagirati Andrej Plenković sa svojim satelitima i svojim trabantima. Dakle, ovo je najveća moguća pljuska koju je vladajuća većina mogla dobiti. Nažalost, vladajuća korumpirana struktura kontrolira i DORH i USKOK. Nitko ko drži do sebe neće prihvatiti voditi u ovom trenutku jednu takvu instituciju, jer zna pod kakvim će pritiscima biti i kakvim će pritiscima biti izložen. Ono što je nama potrebno, oslobađanje tih institucija, ali i bolje plaće. Da je to izrazito zabrinjavajuće i da je to simptom šire bolesti uništavanja institucija koju Plenkovićeva vlada zaista sada, to je najveći kontinuitet njegove vlade. Svi bi dali veće plaće i bolje radne uvjete, kao i odriješene ruke. Kako bih ja privukao? Ja bih ga privukao prvenstveno evo sa većom plaćom, znači definitivno. A druga, dajte čovjeku slobodne ruke da napravi reda u ovoj državi. Imate vi dovoljno kadra i u policiji i u PNUSKOK-u i čak i u vezanim službama koje bi mogla napraviti nešto. I članovi vladajuće većine smatraju da su USKOK i DORH pod pritiskom, ali ne vlade, nego medija i oporbe. A što se sad čudimo svi? Što se čudimo? Pa to smo htjeli. Do te mjere smo degradirali. Govorilo se o tome kako je određena šapa na USKOK-u, pa ko normalan bi nakon svega toga to htio više raditi? Imate ogroman pritisak oporbe i medija da, ne znam, mi vladajući imamo šapu nad USKOK-om, a vidjeli smo da upravo taj USKOK hapsi, odnosno uhićuje mnoge od dužnosnika upravo iz ove vladajuće većine. USKOK sada vodi Željka Mostečak kao vršiteljica dužnosti ravnateljice, no ni ona se nije javila na natječaj. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Ostanite s nama, u nastavku donosimo i ovu priču. Neki sezonu ocjenjuju rekordnom, boljom nego predpandemijskom 2019. Drugima je osrednja. Što kažu brojke? Pozicija čelnog čovjeka HEP-a sada je postala pitanje i za neke HDZ-ovce. Pitaju se, ako ima grijeha kojim se stavljaju na teret, od plina za cent do bespravne gradnje, zašto ne ode? A evo od koga stiže pitanje ovaj put. Iva Puljić-Čego. Naziru se male pukotine u zagrebačkom HDZ-u. Led je probila, pazite sada, jedna mlada članica te stranke koja je na sjednici gradskog odbora upitala šefa HEP-a Franu Barbarića je li kuću na Hvaru sagradio legalno ili ilegalno. Danas zagrebački HDZ-ovci prepričavaju, skidamo je kapu do podana hrabrosti. Te informacije u medije dopiru, naravno, neslužbenim kanalima. Viđeni HDZ-ovci pred kamerama očekivano suzdržani. Nisam nešto sam o tome načuo, ali zbilja vam to ne mogu komentirati, jer nisam bio. Dio HDZ-ovaca uvjerava da je mlada Ines Vidiš jednostavno hrabra, pomalo buntovnica, da je svojevremeno i Andriju Mikulića zbog medijske nepopularnosti, prenose nam, upitala može li biti kandidat za gradonačelnika Zagreba. No nametnulo se i pitanje odriče li se ili izolira li HDZ Barbarića.
Ne, jer nemam informaciju, ali da je počelo nešto takvoga, sigurno bih barem donekle ili bio informiran na sastancima koji se održavaju svaki ponedjeljak u predsjedništvu stranke, na kojima su udjeli ogromni broj članova preko video linkova, ali o tome nije bilo nikakvog govora, niti je itko nešto takvoga spominjao. Ima li podjela u HDZ-u oko Frane Barbarića? Ja ih nisam primijetio. Barbarić je, kako doznajemo, navodno mladoj kolegici odgovorio da mu mediji podmeću, a o aferi Plin za cent poručio je da je sve rekao na saborskom odboru. I ne samo Barbarić, naslovnica ne silazi ni HEP. Barbarić u zvijezdani status krade član uprave koji je od vlasnika PPD-a kupio stan, a mediji tvrde po jeftinijoj cijeni od tržišne. Koliko shvaćam, riječ je o nekakvim privatnim aranžmanima, privatnim kupnjama između dvije osobe, kako navode medijski izvori. I opet kažem, što ja tu mogu dalje komentirati? To bi morali puno šire razgovarati o tome kako je i na koji način taj član uprave HEP-a dobio informaciju o prodaji stana. Je li to bilo nekakva prodaja na preko ne znam koje? Kaže da su prijatelji. Kaže da su prijatelji. Pa ne vidim tu nekakvu posebnu moralnu prepreku, ako je naravno sve čisto u smislu da nije tu bilo, a nemam razloga vjerovati da je bilo kakve nekakve varijante pogodovanja. Oporba i dalje žestoko i po Barbariću i po vlasniku prvog plinarskog društva. Kada vama jedan tajkun koji kontrolira ne samo energetski sektor, nego jedan dobar dio političke scene koji kontrolira našu obavještajnu agenciju, kupi stan, odnosno proda stan ispod cijene jednom od članova uprave HEP-a koji odlučuje o tome hoće li se od Pave Vujnovca otkupiti plin, hoće li mu se plin prodati kasnije, ovo vidjeli smo ovu aferu, plin za 1 cent, to je samo pokazatelj na koji način se korumpiraju državni dužnosnici, na koji način se korumpiraju institucije. Iz kruga Ines Vidiš poručili su nam da nema potrebu ništa komentirati. Šteta, jedna lasta ne čini proljeće, ali za HDZ njeno pitanje je popriličan iskorak. Iva Puljić, Ego, N1 Zagreb. Vlada je osigurala 4,5 milijuna eura za ublažavanje posljedica epidemije afričke svinjske kuge. Na uzgajivačima je to slaba utjeha. Šteta je višestruka, a najviše boli one kojima je to bio jedini izvor prihoda. Nataša Vidaković. Ove svinje koje je obitelj Žagar imala na imanju eutanazirane su još prije 2 mjeseca. Ostale su im ovce i svega 3 konja. Afrička svinjska kuga poharala je obiteljska gospodarstva diljem Vukovarsko-srijemske županije i bacila svinjogojce u očaj. 108 komada mi je ošlo iz avlije i sad što dalje sve mi je teže. Šta raditi, ja ne znam. Imam sina, 25 godina je sad, on se sad već ispituje kako bi još u Njemačku. Šta će mu ja žena na tom imanju? Ne znam. Katastrofa. To su bili naši mali prihodi koji su nam krpali naše i zakrpe i sve ostalo. Kako sa režijama dalje? Kako dalje sa svime? Nema se. Jednostavno se nema. Gospođa Antolović na svom OPG-u s 40-godišnjom obiteljskom tradicijom uzgoja svinja ostala je bez glavnih prihoda za život. O kolinju ove godine mogu samo sanjati. Ništa nema od kolja. Ako budemo imali kupit koju polutku da napravimo, ali mislim da nećemo. Jer nismo ništa u mogućnosti da možemo kupiti. Sve nam je otišlo i polja i svinje i krovovi i sve živo. Tako da mi nismo ovdje u mogućnosti više ići naprijed. Jedino samo možemo kleknuti na koljena i Bogu se drago moliti. Dok su jedni na koljenima, drugi zbrajaju prihode. Ostatke eutanaziranih svinja zbrinjava tvrtka Agroproteinka u suvlasništvu ministra Grlića Radmana i njegove obitelji. Navodno jedina je koja taj posao može obavljati u Hrvatskoj. Prema izračunu ministrice Vučković, za svinju prosječne težine do 150 kg trošak zbrinjavanja iznosio je 36 centi po kilogramu, odnosno 54 eura po svinji. S obzirom na to da je do sada u Slavoniji eutanazirano oko 20.000 svinja, Agroproteinka je za ovaj posao s državom uprihodila 1.080.000 eura. Iz Ministarstva poljoprivrede kažu da će svinjogojcima isplatiti novčanu pomoć za uginule i usmrćene svinje. Naši sugovornici iz otoka tu pomoć još uvijek čekaju, iako iz ministarstva tvrde da su isplate već krenule. Međutim, ovo je proces koji traje i kontinuirano se isplaćuju naknade, a to je 35, do
svinje odojke do 35 kg je 100 eura, a za tovljenike 2 eura po kilogramu i za krmače nazimice nerastove 650 eura. Ovoliki broj eutanaziranih svinja mogao se izbjeći da je veterinarska inspekcija na vrijeme reagirala i spriječila širenje, tvrde svinjogojci. Traže ostavku ministrice Vučković i ravnateljice za veterinarstvo ili smjenu ministričnih članova kabineta. U ovom trenutku ne vidimo odgovornost, međutim, naravno da je moj mandat na raspolaganju u bilo kojem trenutku, bila na ovoj poziciji ja ili neko drugi ili treći, strategija je ista. Dakle, jedino visokim biosigurnosnim mjerama i jedino usmrćivanjem na pozitivnim gospodarstvima, dobrom suradnjom, odgovornošću, možemo zaustaviti daljnje širenje. Iz poljoprivredne komore upozoravaju da bi se ovim tempom za 5 do 10 dana afrička svinjska kuga mogla proširiti na Brodsko-posavsku te Osječku županiju. Međutim, župan Anušić kaže da će kolinja biti i da će sve učiniti kako bi se tradicija nastavila u Osječko-baranjskoj županiji. Dezbarijere se moraju i biosigurnost se mora povećavati oko samih farmi. Prvenstveno oko njih. Oni su problematične, virus je okrenut prema njima i njih treba štititi. Naravno da policija mora, i trebala bi ih do sada to radila, kontrolirati promet eventualno između županija, znači eventualno nekakav promet tih životinja koji se ne smije događati. Stanovnici Osijeka i okolice nisu optimistični da će ove godine uživati u domaćim slavonskim delicijama od kolinja. Čisto sumnja. Zašto? Pa eto, radi te situacije. Ljudima već poubijali, ovi na selu koji imaju drže samo rad sebe. A ne šime od koga ni uzeti. Pa bojim se, da. Mada nema svinja, nema ništa, ali nije dobro. Ma, ne vjerujem ja u to. Ne vjerujete da postoji? Ne, ne. Nego? Mislim da je izmišljotina. Zašto mislite da je izmišljotina? Pa zato što državi treba novaca. A novaca od svog svinjogojstva mnogi Slavonci ove godine neće imati. Ako ih ministrica Vučković u utorak na sastanku u svom ministarstvu ne uvjeri da će opstati i da im se neće rušiti tržišna cijena, spremni su i na prosvjed. Nataša Vidaković, N1, Osijek. Kao što sam i najavila, sada se vraćamo priči dana o tome da je pucano na hrvatsku policiju duž granice BiH. Naime, specijalci koji dežuraju na granici s BiH na području Karlovačke županije prijavili su svojim nadležnjima da je skupina migranata koju su jučer u popodnevnim satima odvratili u Bosnu i Hercegovinu prema njima pucano iz vatrenog oružja. Odlazimo sada u Koranski lug gdje se incident dogodio. Tamo je naša Lucija Ptičar. Lucija, znaju li se detalji tko je pucao i kakva je reakcija iz MUP-a? Koje su posljednje informacije? Mi se nalazimo u općini Rakovica, u Koranski lug, gdje se jučer u poslijepodnevnim satima bila je pucnjava na teritoriju granice Bosne i Hercegovine. Upravo zbog incidenta na ovoj početnoj točki migrantske rute kroz Hrvatsku, policija u tijeku ima kriminalističko istraživanje, a sve kako bi se otkrili svi detalji, odnosno da se otkrije jesu li upravo sami hrvatski specijalni policajci bili meta tog događaja, odnosno pucnjave. 100 metara iza mojih leđa nalazi se sama granica između Republike Hrvatske i granica između Bosne i Hercegovine. Tamo se nalaze i pripadnici, odnosno policijski službenici sa potražnim psima. Oni su cijeli dan na terenu na granici, ne bi li došlo ponovno do ovakvog slučaja, čuvaju samu granicu. Ono što je važno reći za sam ovaj događaj, nije poznato tko je pucao, niti nije jasno zašto je došlo do same. Važno je naglasiti kako su iz Ministarstva unutarnjih poslova i kako prilikom ove pucnjave niti jedan policajac nije ranjen niti ozlijeđen. Važno je napomenuti da se ova cijela situacija događa upravo u trenutku kada je velika napetost u pograničnom području, kada je tu veliki pritisak samih migranata na ovim rutama. Sami migranti se kreću prema zapadnoj Europi. U Slunju prije 10 dana bio je i sam ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. On je naglasio kako nema razloga
Zabrinutost, međutim, da je povećana pažnja upravo na ovo područje, te da je prije 10 dana, upravo kada je on bio na ovom teritoriju, odnosno dan prije, da su policijski službenici najviše, odnosno nisu dopustili čak 600 migranata da prođu na teritoriji Republike Hrvatske. Također nije maknuo sumnju da postoji mogućnost ta snjava bila usmjerena prema hrvatskim specijalnim policajcima, te da nema ni dana, da su svi dani zapravo važni kako bi hrvatska policija sačuvala našu granicu. Hrvatska policija nije branila našu granicu s obzirom na sve veći priljev migranata koji se na ovom području. Također važno je napomenuti kako je u prvih 8 mjeseci ove godine policijska uprava Karlovačka na ovom području naišla na oko 284 krijumčara migranata. Ovo područje, moramo napomenuti, nalazi se 30 minuta od samog Slunja. Vrlo je neprohodno, ovdje je put koji nije asfaltiran, sve okruženo šumom. Naravno, to je idealno područje za same migrante. Napomenimo da je policija sama nam ne da da idemo snimati na samu granicu. Sada iza mojih leđa vidite i same policajce koji odlaze upravo na taj dio graničnog prijelaza. Napomenimo kako je policijska istraga u tijeku i tek će se otkriti sami detalji ovog cijelog slučaja. Detaljima se javljati kada će biti policijsko, odnosno kriminalističko istraživanje završeno. Puno, Lucija, na ovim informacijama. Opasno je to područje s obzirom da moramo podsjetiti da Hrvatska ne čuva više samo granicu Hrvatske kao takve, nego da smo u Schengenu, da smo zapravo čuvari granica Europske unije, a da ima puno migranata koji upravo žele koristiti hrvatski teritorij kao tranzitni. Bila je ovo naša Lucija Ptičar. Primoštanski načelnik Stipe Petrina zajedno je s desecima mještana prosvjedovao u Zagrebu tražeći poništenje ugovora iz 2002. o privatizaciji tvrtke Primošten d.d., nekadašnjeg vlasnika danas potpuno ruiniranih hotela, i raspisivanje novog međunarodnog natječaja. Tako je izgledao ovaj mali performans. Mogli ste vidjeti glavne poruke, a stigao je odmah i odgovor Dalmacija Grupe, koja se odlučila povući iz projekta obnove Primoštenskog hotela Zora, iako je njegov završetak bio planiran za ovu godinu. Sredstva predviđena za njegovu renovaciju preusmjerena su na ulaganja u hotel Laguna u Gracu, objasnila je Nives Gruznov, direktorica za Hrvatsku u Indotek Grupi. Nijedan investitor neće riskirati potrošiti nekoliko milijuna eura u mjesto gdje je nedostatak lokalne potpore očit, a toni djelovanja lokalnog vodstva usmjerene na stvaranje lažne agende zbog ostvarivanja političkih bodova. Svijet. Rusija je pokrenula veliki zračni napad na prijestolnicu Kijev i druge ukrajinske gradove, pri čemu je ubijeno dvoje. Ozlijeđeno najmanje 18 ljudi, te su oštećeni infrastrukturni objekti diljem zemlje, rekli su dužnosnici. Eksplozije su se čule u Kijevu i okolnoj regiji nakon upozorenja o zračnom napadu, rekli su Reutersovi svjedoci. Vlasti su izvijestile o slanju spasilačkih timova na nekoliko lokacija u glavnom gradu. Gradonačelnik Vitali Kličko rekao je da je u Kijevu ozlijeđeno 7 osoba, uključujući 9-godišnju djevojčicu.
Sukob Poljske i Ukrajine sinoć je dodatno eskalirao. Poljska više ne šalje oružje Ukrajini, rekao je poljski premijer u intervju. Ova objava uslijedila je u trenutku kada su poljsko-ukrajinski odnosi zategnuti zbog proširenja Varšavine zabrane uvoza ukrajinskog žita. Govoreći na privatnom TV kanalu, rekao je da Poljska pomaže u pobjedi nad ruskim barbarom, ali ne može pristati na destabilizaciju poljskog tržišta uvozom ukrajinskog žita. Rekao je da mu je žao što su ukrajinski oligarsi progurali svoje žito na poljsko tržište bez obzira na učinke koje su imali na poljske poljoprivrednike, što je, kako je rekao, snizilo cijenu i navelo vladu da uvede cjenovna jamstva i na kraju zabrani uvoz ukrajinskog žita. Poljska je bila najznačajniji igrač u naoružavanju Ukrajine, no ipak stvari bi se mogle izgladiti. Azerbajdžan je održao mirovne pregovore s etničkim Armencima iz Gorskog Karabaha nakon što su separatisti te regije primorani na predaju poslije ratnog poraza koji je potaknuo i pozive na ostavku armenskog premijera Pašinjana. Niti dva sata od vijesti da su pregovori počeli uslijedila je vijest azerbajdžanskih novinskih agencija da su završeni. Tamošnji Armenci rekli su da nisu imali izbore te da su morali prihvatiti uvjete Bakua nakon što je azerska vojska probila njihove linije u 24 sata dugoj ofenzivi. Armenske vlasti u glavnom gradu Karabaha tvrde kako se u gradu čuju pucnjave, a isto prenose i Reutersovi svjedoci na licu mjesta. Armenci optužuju Azerbajdžan da krši primirje te svojim stanovnicima savjetuje da ostanu u kućama. Još jedna priča iz Hrvatske. Ljeto se kalendarski bliži kraju, no ne i turistička sezona. U Hrvatskoj se trenutačno odmara oko 370 tisuća gostiju. Nakon Istre najviše se gostiju ovo ljeto odmaralo u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ispitali smo jesu li u Splitu zadovoljni ovom turističkom sezonom. Vesela Šegvić. Unatoč lošem vremenu, pred ulazom u Dioklecijanovu palaču velike gužve, turiste ni kiša nije spriječila u razgledavanju grada. Iako je ljeto kalendarski pri kraju, turista ne manjka. U Splitu trenutno boravi više od 9000 gostiju. I was visiting my family in Slovenia, so yeah, I just decided to come down here, make the most of my trip. We put loads of countries in a wheel. We spin the wheel and it landed on Croatia, so we have to go here. U ovom hotelu ne osjeti se da je deveti mjesec. Pred recepcijom su redovi za check-in, a ovom su turističkom sezonom itekako zadovoljni. Bolja je nego rekordna 2019. Moram priznati da smo mi ove godine izuzetno zadovoljni, bilježimo jako dobre rezultate. Ako ćemo uspoređivati to sa predpandemijskom 2019. bilježimo veći revenju. Struktura gostiju se nakon špice sezone mijenja. Mnogi su rujan odabrali jer je jeftinije, a smještaj su uglavnom pronašli u hotelima, pa hotelijeri dobar booking očekuju do kraja ove godine. There's no school holiday, so it's cheaper. What did you pick, Airbnb or hotel room? A hotel, and then we went to Hvar and had a hotel there. And how were the prices? Good, and it's, yeah, it was really good, amazing accommodation. Ovaj dio post sezone bilježimo malo starije goste jer s početkom školske godine obitelji više manje putuju. Šime će vrata svojih soba otvarati do kraja ovog mjeseca, a onda zatišje. Sezona je bila dobra. Sužem da je to osjetljiva grana gospodarstva, možemo reći da je bila vrlo dobra. Zadovoljni ste sa srcem turističke sezone ovim 7. i 8. mjesecom? Pa moglo je biti bolje, ali zadovoljan sam. Zadovoljni su sezonom i u obiteljskom smještaju, no kažu da je bilo problema s popunjavanjem kreveta u srcu sezone, jer je predsezona krenula nešto kasnije. To je ono zapravo bio neki pokazatelj da možda i nismo tako prihvatljivi sa cijenama na tržištu. Naravno, u visokoj sezoni je došlo i do pada tih cijena kad su se ljudi naravno prepali da neće bukirati visoku sezonu i tako dalje, pa smo vidjeli da smo u 8. mjesecu nešto snižavali cijene. A kada je u pitanju postsezona, najave iznajmljivača nisu dobre. Pa do kraja 9. mjeseca smo poprilično popunjeni, a u 10. mjesec vjerojatno ćemo 15. već pomalo početi zatvarati. Evo, ja mogu reći konkretno osobno da sam dobro radila negdje do sredine rujna i onda naravno je došao jedan brzi pad i tako da je to sve manje i manje. Što se tiče centra gradova, mislim da su Otočani čak i kraće radili. Tako da ne mogu reći da nam je bajna što se tiče obiteljskog smještaja po sezona.
ali će zarada biti dobra. Od turizma bi se u državnu blagajnu ove godine trebalo sliti oko 15 milijardi eura. Vesela Šegvić, N1 Split. U nastavku tjedna u dijelovima zemlje očekuje se obilnija oborina, stižu prve jesenje kiše, moguće su i bujične i urbane poplave. Sve detalje o vremenu ima Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Iako će sutra oborina biti rijeđa pojava, barem u onom prvom dijelu dana, prema kraju dana, odnosno prema večeri, ponovno će na širem riječkom području biti lokalno izraženi i pljuskova praćeni grmljavinom. Zato je na snazi, vidimo i upozorenje putem sustava MetoAlarm Državnog hidrometeorološkog zavoda. Osim toga, s obzirom na to da nas i u nastavku tjedna čeka dosta kiše i pljuskova, osobito tijekom subote, odnosno u danima vikenda, postoji opasnost od bujičnih i urbanih poplava, osobito duž Jadrana i u područjima uz sam Jadran. Pomno ćemo u svakom slučaju pratiti razvoj situacije, odnosno primicanje ove hladne fronte koja unosi promjenu u danima vikenda, odnosno tijekom subote. Doći će i do generiranja ciklone u Dženovskom zaljevu koja će onda utjecati na vrijeme u Hrvatskoj. Sutra, barem u ovom prvom dijelu dana, ipak nešto rijeđa pojava i kiše i pljuskova, ali vidimo već prema večeri novo intenziviranje sa zapada, što će biti uvod u vrlo kišovitu subotu. Već tijekom noći na subotu zapravo će se oborina prilično intenzivirati. Sutra će jačati vjetar južnog smjera kao uvod u ovu promjenu vremena. Većinom će to biti jugozapadnjak i južnjak koji u goriju može biti i pojačan. Na moru umjereno do jako jugo-južni vjetar koji na mjestima mogu čak imati i olujne udare. Što se temperaturnih vrijednosti za sutra tiče, uglavnom će biti u rasponu od nekakvih 26 pa do 31. Vrlo nestabilan vikend je pred nama. Vidimo u unutrašnjosti dosta kiše i pljuskova u danima vikenda, osobito tijekom subote, manje u nedjelju, a ono što se može primijetiti je pad temperaturnih vrijednosti. U skladu s kalendarskim početkom jeseni koja nam pristiže u subotu ujutro 8 sati i 50 minuta. No ovo nije konačan kraj ljetu. Vidimo da novi tjedan ponovno donosi stabilnije, sunčanije, ja bih čak rekla i vrlo tople prilike. Slično će se situacija razviti i na moru. Naime, i ovdje dosta kiše tijekom subote osobito, i to ne samo na sjevernom i srednjem dijelu obale Jadrana, nego čak i na području Dalmacije. Vikend pravi jesenski u skladu s kalendarskim početkom novogodišnjeg doba, ali vidimo u novom tjednu bablje ljeto i ovdje. Toliko u dnevniku. Želim vam ugodan nastavak večeri i doviđenja.